vama možda pričao o kome on namjerava dati ili ljudi ovaj prijatelj? Ne, dakle, ništa o tome meni nije najavio. Ja ne znam, dakle, moje dopisivanje s njim, je li on to predao, vidim sada direktor TV mreže kaže da je on to najavio da će dati DP-u i Vujnovcu, je li to istina, ja ne znam. Vidio sam da Mario Radić javno govori na Z1 televiziji kod Velimira Bujanca da oni imaju već mjesecima ovu moju prepisku, tako da ne znam, i kaže da je javno dostupna. Dakle, ja ne znam imate li vi ko ima tu prepisku. Ja se tu, dakle, ja to neću uopće problematizirati, ne znam je li pušteno sve ili dio, ali ja sam, kada sam, dakle, sad kad je izašlo, pregledao sam cijelu prepisku i, dakle, posložio kockice, dakle, cijele ove priče i što se ovdje zapravo događa i sa svim onim što saznajem, dakle, ću upoznavati javnost. Mi smo trenutno u situaciji gdje imamo vršitelja dužnosti na mjestu ministra gospodarstva i vršitelja dužnosti na mjestu predsjednika uprave HEP-a. Europska gospodarstva nalazi se u Njemačkoj, Italijansko, mi znamo da ovisimo u Europi. Koliko smo u ovom trenutku izloženi takvim utjecajima s obzirom da nemamo čelne ljude na tim ključnim mjestima? Gledajte, svakako smo izloženi. Dakle, razno raznim geopolitičkim utjecajima, ja sam toga svjestan, ali, dakle, informacije koje sam ja podijelio s javnošću na nikakav način ne utječu na energetsku neovisnost Republike Hrvatske. To što je PPD kažnjen u Mađarskoj i to iz onoga zbog čega je kažnjen ispada da je kažnjen jer je onemogućavao Mađarsku u nabavi neruskog plina. Ja ne znam kako bi ta informacija bila u suprotnosti sa hrvatskim nacionalnim interesima. Ja mislim da je dobro, dakle, da Hrvatska nije ovisna o ruskom plinu, da ja mislim da Hrvatska treba biti orijentirana definitivno prema zapadu, da to ne mislim, ne bi ovako već godinama, možemo reći, prozivao prvo plinarsko društvo i Pavu Vujnovca. Tako da kao političar ću u svom djelovanju uvijek štititi interese Republike Hrvatske, ali štićenje korupcije i tajkuna nikad ne može biti interes ove zemlje. Dakle, onaj ko to radi, radi protiv interesa ove zemlje i ja znam da, evo ja sam sad pokazao naslovnicu Večernjeg lista, ja znam da tamo velika većina ljudi koji radi svoj posao da im je neugodno zbog ovoga. Dakle, njima je neugodno zbog ove naslovnice, jer su to pošteni ljudi, novinari koji rade svoj posao korektno, ali oni ne mogu biti odgovorni, dakle, za ovu naslovnicu, niti za naslovnicu nekog drugog dnevnog lista ili ne znam televizije. Ali pokazuje na koji način stvari funkcioniraju u Hrvatskoj i protiv čega se mi borimo. Dakle, ne borim se ja samo protiv političkih struktura. Dakle, na primjer, protiv HDZ-a koji je jako moćan, ima ogromna sredstva. Ja se ovdje borim i za oni koji su iza politike, koji, dakle, financiraju medije, a usto i sama vlast putem državnih poduzeća i svega ostalog financira dio medija. I nije medijima lako. Pazite, za preživjeti na tržištu, ja sam toga svjestan. I to je ono pitanje za milijun dolara kako osigurati neovisno novinarstvo koje bi moglo egzistirati. Dakle, ja tu nisam nikakav idealist, ja sam svjestan tu problema, ali to je gotovo nerješiva enigma. Imamo vremena.